Dobar vam dan. Vrijeme je za dnevnik, evo što izdvajamo. Pozitivne priče s početka školske godine. Naselje Bušetina dobilo novu područnu školu, a u Osječkom Donjem gradu jednu školu upisana čak 3 odjeljenja prvašića. Prilikom posjeta udruzi Mogu, ministrica socijalne politike založila se za promjenu načina financiranja ove i sličnih udruga. Dječje kazalište najavilo novu sezonu s rekordnim brojem premijera. Čak 8 novih naslova namijenjenih osnovnoškolcima, ali i tinejdžerima. 5 milijuna kuna vrijedna je nova zgrada područne škole osnovne škole Augusta Cesarca iz Špišić-Bukovice, otvorena u drugom najvećem naselju te općine Bušetini. Polovica ukupnog iznosa osigurana je posredstvom Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, čiji je ministar Tomislav Tolušić prisustvovao svečanom otvorenju zgrade područne škole i pripadajuće sportske dvorane. Prije 161 godine u selu Bušetina osnovana je prva učiteljska ustanova čiji je slijednik područna škola osnovne škole Augusta Cesarca iz Špišić-Bukovice. Bušetina je s 800 stanovnika drugo najveće naselje općine Špišić-Bukovica koja ima oko 4200 žitelja. Prije 2 godine udar groma zapalio je slamnati krov stare škole u Bušetini koja je potom srušena, a na njenom je mjestu u predviđenom roku od 1 godine niknula najmodernija zgrada nove područne škole. Cijeli projekt započet je tijekom mandata Tomislava Tolušića kao župana Virovitičko-Posavskog, sadašnjeg ministra regionalnog razvoja i fondova EU. Ovo je 32. školski objekt u zadnjih 7-8 godina koji je otvoren u Virovitičko-Posavskoj županiji, ali ovo je danas, po mom mišljenju, definitivno najljepša mala škola u Republici Hrvatskoj, školu kakva je Bušetina zaslužila i zapravo pokazali kako se i županija, ali i ministarstvo regionalnog koje je u velikom iznosu sufinanciralo ovaj projekt, zapravo brine i o Slavoniji, i o Podravini i svakom dijelu Hrvatske, ali naravno da najviše ulažemo zapravo u ona područja kojima je to najviše potrebno, to je danas Slavonija, Podravina, Baranja i ova ostala područja 5 slavonske županije. Drugu polovinu od 5 milijuna kuna za novu su školu izgrađenu u planiranom roku osigurali Virovitičko-Podravska županija i općina Špišić-Bukovica. Manje od godinu dana novi objekt, negdje oko 5 milijuna kuna, negdje oko pola tog iznosa je dalo Ministarstvo regionalnog razvoja. Objekt koji je opremljen i sa solarnim panelima, ima tu rekuperaciju zraka, znači apsolutno najmodernije moguće što je moglo biti ugrađeno i u ovu školu ugrađeno za 35 učenika s tendencijom da ih idućih godina bude nešto više. U Bušetini je novo sagrađena škola za mještane sela Bušetine, odnosno na području Špišić-Bukovice, kojima smo nastavili onaj dobro poznati trend ulaganja u obrazovanje i podizanje pedagoških standarda u onim našim školama koje su u dobrostojećem stanju, barem što se tiče građevine, a gdje onda nadopunjujemo ili novim namještajem ili informatičkom opremom. Zahvaljujem ovim putem gospodinu ministru Tolušiću na svem što je učinio do sad za ovu općinu, našu općinu i za mjesto Bušetinu, Vukosavljevicu, Špišić-Bukovicu, Krugljaču, Lozan, Rogovac i Novi Antunovac. I želim evo da i što više i što prije ovakvih škola izraste u cijeloj Hrvatskoj. U Bušetini od nove školske godine u modernu izgrađenu i opremljenu zgradu područne škole krenulo 35 učenika. Naša škola ima ukupno upisano u ovu školsku godinu 326 učenika koji su raspoređeni u matičnoj školi, u Špišić-Bukovici i u 5 područnih škola. Ovdje u novo otvorenoj školi, danas u Bušetini, bit će 35 učenika raspoređena u 4 čista odjela u ovoj školskoj godini. U sklopu nove područne škole otvoren je Etno muzej Podravskog kraja. Etno muzej, dakle, je jedan prostor koji je evo darovan od sa strane škole i osnivača Virovitičko-Podravske županije udruzi Škrinja iz Bušetine kako bi kao zavičajni muzej poslužio da djeca puno toga nauče iz svoje prošlosti, da je nauče poštivati, cijeniti i čuvati. Virovitičko-Podravska županija uskoro će prionuti izgradnji i uređenju osnovnoškolskih ustanova u još 2 naselja općine Špišić-Bukovica, a to su Krugljača i Vukosavljevica. Iako je u novu školsku godinu na razini cijele Hrvatske krenulo čak 1375 prvašića manje nego lani, jedna osječka škola već 4 godine bilježi pozitivne trendove. U osnovnu školu Jagode Truhelke u Donjem gradu ove su godine upisana 72 prvašića u 3 razredna odjeljenja. A kako bi prvi susret sa školom ostavio što ljepše uspomene, i ova je škola prvašića dočekala prigodnom priredbom.
Uzbuđeni i pomalo uplašeni, ali sretni što su po prvi put sjeli u školske klupe. Jesi se veselio ovom danu? Da, jako. I kako ti se sjeća? Pa super, ali moja sestra se baš ne veseli. Samo prvi razredi se vesele, a ovi ostali se ne vesele. Znaš li već sada možda što bi htjela postati jednog dana? Zubarica, ali mama i tata i kažu da je to jako dobro. Postati zubar, ha? Da. A što misliš kako će ti biti ovdje u školi? Dobro. Objasnili ste da pazi kad prelazi se cesta i tako da. Pa je, da, probali smo, par puta smo išli, malo šetali smo, ali to je to, nije nešto posebno, neka velika priprema. Velika ona djevojčica, sjećam da ona jako brzo usvojiti sve to znate. Otac sina koji kreće u prvi razred, ko je nekako više uzbuđen, vi ili on? Pa podjednako, ali definitivno više sin, pretpostavljam. Zato što je već bilo ranijih iskustava ili? Da, ranije iskustvo, znači čerka koja je sad u trećem razredu, ona je već stara škola, ali sin je uzbuđen već unazad 3 mjeseca. Pripremamo ga polako, ali jako je uzbuđen. Mnogi od vas već znaju i neke brojke i neka slova kad krenu u školu, kako to kod tebi ide? Pa znam čitat, znam brojat i... Sve to već znaš? Da. Pa zašto si onda uopće došao u školu? Zato da naučim još neke stvari, zato što ne znam baš sve. Jesi li već znala neke od ovih svojih razrednih kolega ili su ti sve ovo neka nepoznata lica? Pa znam neke. Znaš neke, a? Što misliš, hoće vam biti dobro ovdje? Da. A kako ti se sviđa tvoja nova učiteljica? Dobro. Razlikuju se iz generacije u generaciju. Sve su spremni za školu, odnosno puno toga više znaju, jer roditelji su ti koji ih pokušavaju pripremiti, a djeca su znatiželjnija i više toga ih zanima i više toga donose kao predznanje u školu. Kako bi prvi dan u školi ostavio što ljepše uspomene, pobrinuli su se učenici zaposlenici osnovne škole Jagode Truhelke, organizacijom prigodne predstave u kojoj su uživala djeca, ali i njihovi roditelji. Veliki dan, uzbuđenje, a prvo što trebaju osjetiti da su dobro došli. Dakle, osmijehom, igrom, veseljem i oni se opuste i rado odu prvi puta, dakle od svojih roditelja, u nepoznato učionicu, koja će im vrlo brzo postati drugi dom. U hrvatske škole ove godine krenulo čak 1375 prvašića manje nego lani, no ova je škola već godinama jedan od svjetlijih primjera. Upisujemo 72 prvašića u 3 razredna odjela. Koliko je to u odnosu na neke prošle godine? Pa uglavnom nekoliko više. Imamo trend posljednje 4 godine da nam se povećava broj. Znači ipak nije tako crno kao što je... Pa ne, evo, dakle unazad 4 godine sa 430 došli smo do 472 sa današnjim danom u cijeloj školi. Dobrodošlicu onima koji prvi put sjedaju u školske klupe došao je poželjeti i prvi čovjek grada i sam nekadašnji učenik Jagode Truhelke. Njima je osnovna poruka da je danas prelomnica njihovog života, možda jedan od najvažnijih dana u životu, i da u njega, u taj život treba ući lako, sigurno, samouvjereno, na način da se malo uči, malo igra, malo sluša roditelje, a sve zajedno kad se to komponira, onda je to dobra priča. Prvašići, sretno u školi. Ministrica socijalne politike i mladih Bernardica Juretić posjetila je udrugu za terapijsko jahanje Mogu. Ministarstvo godinama podržava rad ove udruge te financira projekte i programe bitne cjelokupnoj lokalnoj zajednici. Tako je novi ciklus nominiranih projekata upravo na ocjenjivanju, no ministrica je istaknula potrebu da se za ovakve udruge nađu dugotrajnija financijska rješenja. Mali Vili zadnjih 6 mjeseci dolazi na terapijsko jahanje. Ono povoljno djeluje na spazam mišića, pa dijete poslije trpi manje bolova i bolje spava. Mi smo krenuli na jahanje u stvari na preporuku fizioterapeuta Zgoljaka. Ona mi je objasnila da bi mu to dosta opustilo spazam i to se događa. On je nakon jahanja puno mekši i bolje spava.
naravno radi toga i uglavnom puno je bolje. Vili na jahanje ide po preporuci fizioterapeuta. Tim je veći apsurd što u Hrvatskoj HZZO jahanje ne priznaje kao terapijsku metodu. Nitko ne pokriva trošak terapijskog jahanja. Jel? U drugim zemljama mislim da i kod naših susjeda u Sloveniji da pokriva trošak terapijskog jahanja veći dio ministarstva zdravlja njihova. Nepravilnosti u sustavu poznate su ministrici koja je danas odlučila posjetiti udrugu koja iduće godine puni 20 godina terapijskog rada. Nažalost, još se ne nazire priznavanje jahanja kao terapijske metode. Ako ima zemalja koji su to priznale kao terapiju, onda mislim da bi bilo dobro da i mi o tome razmislimo, ali jednog dana ja vjerujem da će doći vrijeme i kod nas za to. Velika briga ove udruge jeste i neprekidno traženje novčanih izvora. Svo vrijeme njihov rad ovisi o tome hoće li im projekti proći na natječajima, što stvara neprekidnu brigu za budućnost i blokira nesmetan rad. Htjela bih da ovakve udruge imaju potpunu podršku i ne samo preko projekata, nego možda da se nađe nekako drugčije sustavnije ili bar nekakvo višegodišnje financiranje, da ne moraju svake godine ovisiti o tome da li će im projekt proći ili ne. Jer kao što vidite, to je jako ozbiljan posao i to nije rekreativno jahanje, nego jahanje zapravo terapijsko i pomaganje djeci koja možda po našim nekakvim procjenama ne bi ih izveli ni iz kuće, a kamoli ih osposobili za nešto. Nakon današnjeg posjeta udruzi ipak ostaje konkretna pomoć i to u vidu stranačke donacije kojom su plaćeni radovi za početak gradnje sanitarnog čvora. Naime, uz pomoć daljnjih donatora sanitarni čvor bi trebao biti gotov do listopada i trajno zamijeniti kemijski toalet koji je kao takav bio još jedna neprimjerenost u radu glasovite udruge. Kako bi pomogli svima onima koji rade na zaštiti autohtonih poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda, na Prehrambeno-tehnološkom fakultetu u Osijeku organizirali su drugi skup pod nazivom Hrvatska posebnost u Europskoj uniji – autohtoni poljoprivredni i prehrambeni proizvodi. Na razini Europske unije zaštićeno je 1360 poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda, od kojih je samo 12 hrvatskih. Dekan PTF-a Drago Šubarić izrazio je nadu da će, nakon ovakvih skupova, zanimanje za zaštitu proizvoda porasti. U tri godine koliko je Hrvatska članica Europske unije uspjeli smo zaštititi 12 autohtonih poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda. S obzirom da su mali proizvođači uglavnom više usredotočeni upravo na proizvodnju, a manje na marketing, Prehrambeno-tehnološki fakultet odlučio je priključiti se u čitavu priču i pomoći pri procesu dobivanja zaštite na razini Europske unije. Cilj nam je pomoći svima onima koji rade zaštitu autohtonih poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda, a u ostalom i potrošačima, jer ako idemo u zaštitu, potrošači su sigurni da dobivaju kvalitetan i siguran proizvod, proizvođači dobivaju višu cjenovnu kategoriju i sigurnost da neće doći do patvorenja njihovih proizvoda, a u ostalom dobiva i društvena zajednica koja postaje prepoznatljiva po tim proizvodima, dolazi do razvoja ruralnih područja, ruralnog turizma i svega onog što čini život boljima. Veliku pomoć u samom procesu dobivanja zaštite izvornosti, odnosno zemljopisnog podrijetla udrugama, jer češće je riječ o njima nego pojedincima, daje Ministarstvo poljoprivrede. U spomenutih 12 zaštićenih proizvoda u proceduri je njih još 6. Tri proizvoda su još praktično pred samim završetkom i dobivanjem ili oznake izvornosti ili oznake zemljopisnog podrijetla, a za tri proizvoda vodimo pregovore temeljem uloženog prigovora od strane kolega iz Republike Slovenije, za koje isto vjerujem da će završetak tih pregovora i razgovora rezultirati zaštitom onako kako su to tražile naše skupine proizvođača. Riječ je o varaždinskom zelju, istarskom ekstra djevičanskom maslinovom ulju i slavonskom kulenu, a Barač svoj stav opravdava činjenicom da slovenska strana za svoje prigovore nije podastrla nikakve dokaze. Tijekom ljeta još 4 proizvoda su dobila takozvanu prijelaznu oznaku, dakle dobile su zaštitu na hrvatskoj razini i paralelno s time, dakle u dogovoru sa skupinama proizvođača, Ministarstvo poljoprivrede im pruža svu moguću pomoć u daljnjem putu do konačnog, dakle, cilja, a to je dobivanje oznake na europskoj razini i ulazak u registar zaštićenih poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda Europske unije. A među njima je ponovno jedan slavonski i to med. Ostalo su meso s diblice, lička janjetina i paška sol. Plan je u iduće 3-4 godine zaštititi 30 proizvoda. Procedura je propisana. Najprije se ide u zaštitu na nacionalnoj razini, a onda na razini Europske unije. Propisi su jedna
jednak i za sve zemlje Europske unije. Stvar je u tome što Ministarstvo poljoprivrede pomaže udrugama, zaštitu rade udruge, iznimno pojedinac. Ministarstvo pomaže kroz projekte, evo Prehrambeno-tehnološki fakultet radi specifikaciju za slavonsku kobasicu. Šubarić je mišljenja kako bi se lokalna zajednica trebala više uključiti jer pojedinac ili udruga zaštite proizvod, no s dobrobiti toga raspolažu svi koji se ponašaju u skladu s napravljenom specifikacijom. Skupu su nazočili i predstavnici Mostarskog agronomskog i prehrambeno-tehnološkog fakulteta koji su došli učiti od nas. Želimo znači, da vidimo vaša iskustva, da vidimo kako mi možemo ponuditi, što mi možemo ponuditi Europskoj zajednici. S druge strane, mi smo svjesni da mi ne možemo i nemamo toliko autohtonih proizvoda količinom da možemo zadovoljiti tržište Europske unije, ali smatramo da upravo svojom autentičnošću da možemo ponuditi nešto što doista vrijedi. Iako bi status zaštićenog proizvoda trebao proizvođaču osigurati višu cijenu njegova proizvoda na tržištu, za sad nekih konkretnih pomaka u tom pogledu nema, no proizvođači su strpljivi. Čak 8 premijernih naslova očekuje osječke mališane, ali i tinejdžere u novoj kazališnoj sezoni Dječje kazalište Branka Mihaljevića. Tomu, kao i uvijek, valja dodati reprize, kao i nezaobilazna gostovanja, što s izvođenjem premijernih naslova, što s gostovanjima na raznim festivalima u zemlji i inozemstvu. Dodajmo kako od sutra započinje i tradicionalna manifestacija Djeco kazalište vas zove, a aktualni su i upisi u baletne i dramske studije. Nakon kraćeg odmora, vrijedni ansambl Dječje kazalište Branka Mihaljevića već je na okupu i vrijedno radi, dok pripremaju prvu premijeru koja će biti odigrana unutar kazališta, jer ona prva bila je u sklopu Oljka, odvojili su vremena pohvaliti se novosezonskim repertoarom. Bogata jesen označava i početak nove kazališne sezone, i mada se u kulturi rijetko tko materijalno obogatio, mislim da smo mi koji radimo u ovom kazalištu bogati duhom, ali evo za sljedeću sezonu ću najaviti i bogatstvo naslova koje smo pripremili. Osim kvantitativnog bogatstva, jer riječ je o rekordnih 8 premijera, Ja magarac, Bijeli jelen, Čarobni kolač, Legenda o Kristu, Priča zna mora, Ružno pače, te James i Gigantska breskva i konstelacije, predstavljena djela i kvalitetom su na zavidnoj razini, a s obzirom na dosad pokazano, nema razloga sumnjati i u kvalitetu njihove kazališne izvedbe. To je puno više nego što smo ikada imali, dakle ambiciozno, čak bih rekao pomalo i prehrabro, ali obzirom na okolnosti, ja vjerujem da ćemo mi to uspjeti sve izgurati i na kraju imati 8 lijepih predstava koje će saživjeti u gradu Osijeku. Dvije od spomenutih 8 premijera bit će ostvarene kroz suradnju. Prva, James i Gigantska breskva, kroz već tradicionalno uključivanje u program Osječkog ljeta kulture. Meni je zapravo drago da u ime gradskih galerija sad najavljujem i suradnju gradskih galerija i dječjeg kazališta sa projektom jednog engleskog autora, suvremeno kazalište u našoj Barutani, koja je namijenjena novom kazalištu, alternativnom kazalištu, dakle da se pokažemo sa konstelacijama. To bi napravila, već je na neki način, Marijana Fumić, koja je inače po svojoj vokaciji dramaturginja. Da je 8 premijernih naslova u jednoj sezoni velika stvar, složio se i zamjenik gradonačelnika. I to ne samo za kazalište, već čitav grad. Ona je nekakav elan koji smo dobili radeći na svim ovim međunarodnim projektima zadnjih 2 godine, vezano i uz kandidaturu Osijeka za Europsku prijestolnicu kulture. Mislim da je doista u jednom duhu kulture u gradu urodio plodom, da je naprosto kultura u gradu ima sada više hrabrosti nego što je imala prije. Dodajmo kako od sutra počinje i manifestacija Djeco kazalište vas zove, kao i upisi u baletne i dramske studije te početnicu. Srijeda će biti djelomice sunčana i topla. Uz povremeno više oblaka, mjestimice moguće prolazna kiša ili kakav lokalni pljusak s grmljavinom. I dalje će biti vjetrovito. Na kopnu će puhati umjeren sjeveroistočni, na krajnjem istoku istočni vjetar. Jutarnje temperature zraka od 10 do 17 Celzijevih u najtoplijem dijelu dana unutrašnje zemlje imat će od 24 do 27 stupnjeva. Bablje ljeto nam se čini se ipak vraća. Dnevnik smo priveli kraju. Hvala vam na pozornosti i ostanite i dalje uz naš program.